Dobrovoljno vatrogasno društvo Osijek Tenja obilježilo je 110 godina postojanja. Tim povodom u Tenji je organizirana i prezentacija vozila i opreme DVD-a Tenja, čiji su ipak najvredniji dio članovi. Naime, jedno je ovo od vatrogasnih društava koje ima sigurnu budućnost. Imaju 20 mladih članova, a njih još 40 u aktivnom sastavu. Mimohodom kroz Tenju započelo je obilježavanje velikog jubileja. Dobrovoljno vatrogasno društvo Osijek Tenja obilježilo je 110 godina postojanja. Zahvalni su svima onima koji su prije 110 godina skupili glave i bili veliki entuzijasti i osjetili da mogu nešto napraviti da bi to moglo zaživjeti. Evo to živi, hvala Bogu, i nakon 110 godina ono što su oni započeli. Mi ćemo se truditi da nastavi da živi još toliko. Jedno je ovo od vatrogasnih društava koje ima sigurnu budućnost. Imaju 20 mladih članova, a njih još 40 u aktivnom sastavu. Mladih imamo do 12 godina, njih 10, i moram naglasiti da su 4 djevojčice, jel, i 6 dječaci. Imamo od 12 do 16 godina, znači našu mladež, to je malo više, to nam je 8 djevojčica i 3 dečka. 34 operativna djelatnika, što bih se pohvalio s tim, a vidjet ćete i u ovom mimohodu ove mlade koji su nam se priključili u zadnjih par godina, dakle od djece, iz kategorije djece prešli su u mladeži, danas su operativni vatrogasci i na njima gradimo sada budućnost ovog društva i nadamo se da ćemo imati kvalitetne operativce. Posebnu ulogu u održavanju velike tradicije ovog DVD-a imaju mladi, među kojima je veliki dio i djevojčica vatrogasaca, a i voditeljica vatrogasne mladeži Svjetlije primjer. Ja volim takve pozive kao što su vojska, vatrogasci i nije mi žao ni najmanje što sam se ikad odlučila za ovo. Trebamo napredovati, trebamo ići dalje i to ćemo raditi. Pokrivamo područje Tenja i Klise, naravno uz pomoć javne profesionalne vatrogasne postrojbe iz svih naših DVD-a koji su na području grada Osijeka. Posjedujemo jedno navalno vozilo i jedno kombi vozilo. Trenutno smo u iznajmljenim prostorijama, ali vidjet ćemo u budućnosti hoćemo li dobiti i investirati u vlastite prostorije i u vlastito vozilo. Na proslavu velike obljetnice DVD-a Osijek Tenja stigle su i kolege vatrogasci iz cijele regije. Gosti su nam došli širom naše županije, ali bome i iz cijele Hrvatske. Pa vidjeli ste i sami da je iz Slavonsko-Brodske došlo, Požeško-Slavonske, niz iz Vojvodine, čini mi se da su došli kolege iz DVD-a Bački Breg. Tako da smo se raširili, evo nama je čast izuzetna da su se odazvali svi našem pozivu. Ovo nije mala obljetnica, 110 godina je postojanja ovog društva, kroz sve nedaće ipak smo se održali. Dobra organiziranost DVD-a Osijek Tenja jamstvo je koristi i za širu društvenu zajednicu. Uloga DVD-ova nije samo naučiti kako i na koji način ugasiti vatru ili da li će se ta vatra ugasiti sa DVD-om. Uloga DVD-a je i na neki način i pedagoška za djecu koja u jednom trenutku trebaju se naći čime će se baviti u budućnosti, šta će ih zaokupiti i šta će im njihovo slobodno vrijeme biti. Sportski klubovi i sve drugo što, pa tako i DVD, upravo čine i rade u tom cilju. Drugi strano, ono što oni rade, jedan trud i požrtvovnost ljudi koji u nekim situacijama doslovno stavljaju i svoje živote u rizik i u onom u čemu rade, stvarno imaju jako puno toga humanog i vjerujem da evo obljetnica će im dati još sigurno posteha da nastave i dalje raditi, da budu i dalje na usluzi svim našim mještanima kao što su to bili i do danas. U DVD-u Osijek Tenja u budućnosti planiraju dopuniti postrojbu vatrogasnom opremom te i dalje osposobljavati članove za sve vrste vatrogasnih zvanja i stručno se educirati radi bolje operativnosti.